Globalna anketa projekta Kreativno društvo. U kakvom društvu svi žele živjeti? Desetine miliona ljudi anketiranih u 180 zemalja, stotine hiljada sati snimaka, terabajta podataka, više od 15 miliona sati ličnog vremena volontera kreativnog društva iz cijelog svijeta. Sve to da se pokaže kako ljudi širom svijeta žele živjeti. Samo u kreativnom društvu će želje svih ljudi za udobnim, sigurnim i sretnim životom biti 100% zagarantovane. Sve je to položeno u 8 temelja kreativnog društva i vaše sretne budućnosti. Pogledajte ovaj video i shvatit ćete zašto je kreativno društvo upravo ono što vi želite. Prvi temelj, ljudski život. Najveća vrijednost u kreativnom društvu bit će život čovjeka, odnosno vaš život, kao i život svake drugog čovjeka. Cijelo čovječanstvo će postati jedinstvena civilizacija, a to garantuje odsustvo ratova, raznih sukoba i kriza. Konačno ćete steći samopouzdanje da ste zaista zaštićeni. Drugi temelj, ljudska sloboda. U kreativnom društvu bit ćete slobodni i zaštićeni. Nitko ne može kršiti vaša prava i vaše slobode. Vi ste građanin svijeta i moći ćete slobodno putovati. A ako želite, lako možete promijeniti mjesto stanovanja. Kreativno društvo je prava sloboda i jednakost. U kreativnom društvu neće se morati boriti za prava manjina, jer neće biti onih koji su viši ili niži. Svako će imati jedan najviši status, status čovjeka. Na zemlji ne može postojati nitko i ništa viši od čovjeka, njegove slobode i prava. Treći temelj, ljudska sigurnost. Kreativno društvo garantuje vašu sigurnost. Ekonomija kreativnog društva garantuje svakom čovjeku odsustvo kriza i inflacija. Bićete zaštićeni i imat ćete sve blagoslove. Već u prelaznom periodu kreativno društvo besplatno stanovanje površine od najmanje 60 kvadratnih metara daje vam se u privatno vlasništvo i ne morate da plaćate račune za komunalije. Svaki dom će imati bezgorivni generator koji će vama i vašoj porodici pružiti besplatnu i neograničenu energiju. Osim toga, tokom tog istog prelaznog perioda imat ćete mjesečni, bezuslovni, osnovni prihod u iznosu od $10.000 bez plaćanja poreza. Samo treba još da smislite na šta ćete potrošiti taj novac. Možete početi odmah. Mislite li da ćete prvo otplatiti sve svoje kredite, ali oni će biti otpisani? Mislite da ćete ovaj novac potrošiti na liječenje ili edukaciju, ali imat ćete najbolje obrazovanje i znanstvenu zaštitu besplatno, na raspolaganju 24/7. U kreativnom društvu vaša sigurnost će biti glavna stvar, a sve tehnologije će biti usmjerene na poboljšanje vašeg života. Svaka kuća će imati replikator materije iz kojeg možete nabaviti svoju omiljenu hranu, svu odjeću i sve druge potrebne stvari. Zahvaljujući kapsuli zdravlja, zauvijek ćete zaboraviti što su bolesti. Bićete zdravi. Uvijek. I nije li ovo ono o čemu ste sanjali cijeli život? Ali to nije sve. Četvrti temelj. Transparentnost i otvorenost informacija za sve. U kreativnom društvu mediji će pripadati isključivo društvu. Mediji će služiti interesima ljudi i odražavat će istinito, otvoreno i pošteno. Također, u svakom trenutku vi možete dobiti pouzdane informacije o kretanju i raspodjeli javnih sredstava. Novac koji pripada društvu je prije svega vaš novac i morate znati kako se troši i za šta se troši. Peti temelj. Kreativna ideologija. Više vam se neće ispirati mozak, plašiti se izmišljenih neprijatelja, nećemo se suprotstavljati jedni drugima i dijeliti na prijatelje i neprijatelje, jer u kreativnom društvu će biti zabranjena svaka propaganda nasilja, antihumanosti i podjela društva. U kreativnom društvu će se stvoriti svi uslovi za razvoj i obrazovanje čovjeka sa velikim slovom Č.
Naša djeca će se odgajati na principima humanosti, ljubaznosti, prijateljstva i međusobnog poštovanja. Upravo će ti kvaliteti biti temelj odnosa među ljudima u kreativnom društvu. 6. temelj, razvoj ličnosti. U kreativnom društvu možete učiti gdje god želite i postati šta god želite, a sve će to biti apsolutno besplatno. Edukacija u kreativnom društvu će 100% otkriti vaš individualni potencijal. Dobit ćete program dizajniran posebno za vas kako biste maksimalno povećali svoj intelektualni potencijal. Svaki vaš edukativni proces će biti zanimljiv i uzbudljiv. Imaćete pristup najnaprednijim tehnologijama u obuci i razvoju. Možete učiti u bilo koje vrijeme koje vam odgovara bilo gdje u svijetu. U kreativnom društvu za vas je otvoren svijet znanja. 7. temelj, pravednost i jednakost. Ako želite da radite, onda možete izabrati zanimanje koje vam donosi zadovoljstvo. Radna sedmica će trajati 4 dana, a radni dan samo 4 sata, dok ćete 2 puta godišnje imati potpuno plaćeni godišnji odmor. Svaki rad će imati pristojnu plaću. Naknada za identičnu poziciju, specijalnost, profesiju bit će ista u cijelom svijetu. Također pravičnost, jednakost osiguravaju da više neće biti privatnog monopola i rasipanja resursa. Sva prirodna bogatstva će pripadati svim ljudima, a samim tim i vama. 8. temelj, samoupravljanje društvom. U kreativnom društvu po prvi put u istoriji čovječanstva bit će stvorena jedinstvena univerzalna civilizacija. Sva moć će pripadati svim ljudima, vama. Ljudi sami znaju šta žele i kako im je bolje da žive. O svim društveno važnim pitanjima odlučivat će sami ljudi na otvorenoj online platformi. Stručnjaci će biti odgovorni za realizaciju dodijeljenih zadataka. Njih će sami ljudi postavljati i kontrolisati. Budući da će svi procesi biti transparentni, korupcija i diktatura će biti nemogući u kreativnom društvu. U kreativnom društvu sami ćete odlučiti kako ćete živjeti. Po prvi put u istoriji čovječanstva vaša budućnost je u vašim rukama. 8 temelja kreativnog društva formirano je iz naše želje da živimo ljudski. Svi žele živjeti u svijetu bez ratova, bez nasilja, bez tiranije, bez siromaštva, bez inflacije i bilo kakve krize, bez apsurda i totalne potrošnje. Ako želite mir, sigurnost, stabilnost, kvalitetnu i besplatnu medicinu i obrazovanje, želite se slobodno kretati svijetom, imati bezuvjetan osnovni prihod, pristup besplatnoj energiji, onda će kreativno društvo ispuniti sve vaše snove. Sve ovo se može lako implementirati u narednim godinama. Kako to uraditi? Samo recite što je više moguće ljudima o tome, svima. Od svijeta snova vas dijeli susjed i vaša okolina koji još ne znaju za kreativno društvo. Želite li da kreativno društvo dođe što prije? Djelujte, recite svima o kreativnom društvu. Po prvi put u istoriji čovječanstva vaša budućnost je u vašim rukama.